Pa, od prvog dana kada smo krenuli u koaliciju s Domovinskim pokretom, javnosti se povlačila teza o načinu izbora predsjednika Odbora za ljudska prava i prava nacionalnih manjina u Hrvatskom saboru, to jest da li će članovi vlade sa parlamentarne većine u Hrvatskom saboru podržati izbor Milorada Pupovca za predsjednika toga odbora. Mi smo rekli, a to kada smo govorili, bilo je vrijeme između formiranja parlamentarne većine i održavanja europskih izbora, da ćemo odmah po završetku izbora za Europski parlament sjesti s našim koalicijskim partnerima i dogovoriti i riješiti, pa i to otvoreno pitanje. I kao što smo tada bili rekli, već na prvom sastanku parlamentarne većine smo dogovorili da ćemo mi u Hrvatskom saboru, mi Hrvatska demokratska zajednica, a s obzirom na dugogodišnju praksu u više mandata Hrvatskog sabora, da mjesto predsjednika Odbora za ljudska prava i prava nacionalnih manjina u pravilu pripada predstavnicima nacionalnih manjina, i to na način da oni između sebe izaberu predsjednika tog odbora, to je tada dogovoreno i na taj način je Domovinski pokret prihvatio. Oni vrlo vjerojatno, oni će biti protiv ili suzdržani, to će odlučiti će zastupnici Domovinskog pokreta, mi ćemo kao stranka, naš klub zastupnika u Hrvatskom saboru će podržati, time će se podržati će izbor Milorada Pupovca za predsjednika tog odbora, i time ćemo zaključiti to otvoreno pitanje.